you've given me. Did you never worry I had come to depend on you? Oh, you took a blow, but you don't know how to feel. Don't it's a damn it, but it's wow, super pain. When you realize sjedi. Čekaj, kako da sad odigram ovo? Kako se zoveš? Iva Ajduković. Odakle? Iz Sinja, s Kamena. Rolling Stones. Rolling Stones, ja sam Rolling Stones. Da, volim kad je, znaš, ima karakter žena. To je to. Energiju. Bravo! Volim što si pokazala na mene. Okej, već si odabrala. Možda da ja krenem prva. Ona mi otme sve žene. Nisam ja ništa rekla, e. Ona tamo mi otme sve ove između. Pa šta ću ja, nemam kandidata. Toni, ne boj se. Obožavam to kako si otpjevala ovu pjesmu. Hvala ti. Ako odabereš bilo kogu drugog, neću se naljuti, samo nastavi tako. A nadam se da ćeš ipak mene odabrati. Hvala. Jao, Iva, razbavila si nas. Sjajno je bilo, fenomenalno. Imaš glaščinu. Imaš glaščinu. Još jače. Žak ti zavidi. Priznaj, Žak. Ajde, ajde, fenomenalno. Hvala. Uživala sam u tvojoj izvedbi, imaš jedan prekrasan glas. Evo, svi su poludili. Ja te najviše želim u svojoj ekipi. Imam puno cura, gle, ali to je naša snaga. Iva, draga Iva, dok oni malo još razmisle kako će te predobiti, dobro razmisli, ovo ti je odluka koja ti može promijeniti život. Znači ovako, sve vas cijeni i poštivam to prvo. Ali to nima Đorđu i to je to. Hvala ti, Toni, na Đorđu.